Evo nas u mojoj IB kuhinji i danas ću vam raditi specijalitet zagorski koji sam zapravo naslijedila od svoje bake, pokojne bog baka, zagorski štrukli. Svi ste to jeli ste gotove, vjerojatno niste baš jeli domaće, možda u nekom restoranu, a ja ću vam danas pripremiti domaće vučeno tijesto, točno onako kako je moja baka to znala raditi. I ona je prenesla taj recept na mene i ja ću sad to prenijeti normalno na svoje dijete i tako se širi ta kultura iz našeg naroda. Ali ću raditi još jednu varijantu da ne bi to bilo u prošlom stoljeću, znači varijanta 21. stoljeća što ću danas specijalno pred vama, pred kamerom napraviti prvi puta i ne garantiram da će uspjeti, znači jednu varijantu štrukli sa sirom, punjenje sir rikota i špinat. Znači to bi bila neka varijanta koju još nisam isprobala, a vjerujem nekak mi zvoni da bi to baš bilo super njami i fino. Sastojci za tijesto: 250 g oštrog brašna, 250 g glatkog brašna, jedno jaje, 0,5 dl ulja, 3 dl vode, sol. A za nadjev 75 dkg svježeg kravljeg sira, 2 jaja, sol i na kraju preljev pola litre kiselog vrhnja punomasnog. Brašno trebamo obavezno prosijati, to već znate, da ne bi ostala kakva grudica, jer onda se ne rasteže dobro tijesto. Dodam malo soli i dodam jedno jaje u tijesto, znači domaće, tu napravimo ovakvu rupicu. Tada, jel picek nije? Ok. I onda dodamo malo uljeka. I sa vilicom lagano krenem to sad ovak miješati. Eto, mogu još malo dodati ulja. Ne smije biti previše, ali ulje je ok, zato jer onda ga lakše tijesto razvlačimo. A poanta kod štrukle je da se tijesto razvuče full tanko, prek stola. Moja baka je znala govorit i znala se time hvalit kao kad tijesto bude prek cijelog stola i visi dole do poda, to je to. To je onda dobro rastegnuto tijesto, tako da vjerujem da danas ja to uspijem. Možda se obučem u tijesto. Tako. Kako znat kad je dovoljno? A to opet velim vam po osjećaju, možda vam se čini na početku kad se krene to sve skupa lijepit za prste, Isuse, ne valja niš, sve ću bacit. To vam pričam zato što sam to i ja prošla i vjerojatno sve domaćice i kuharice su to prošle. Sa strpljivošću tijesto postaje sve podatnije i podatnije i kad se prestane lijepiti za ruke, a to ćete vidjeti sad malo kasnije. Znači šta da kažem, trebate biti hrabri u životu i ne odustajati. Jer koliko se meni puta dok nisam to naučila raditi, hitila sam tijesta i tijesta, kao nisu bila dobra. Zalijepile su mi se sve ruke, bila sam sva od tijesta, povudila sam. To bi bilo to. Evo, moj feeling meni veli da je to sad dobro. Aha. I dosta onake nerič. Znači negdje jedno 7-8 minuta bi bilo ok da mjesite. A nema veći gušt nego napraviti domaće tijesto. Jednom kad to skužite, samo ćete raditi više ta domaća tijesta, više nikad nećete otići kupiti nijedno gotovo. To bi sad bilo to. Sad pustim tijesto još malo, čisto da tu odstoji. Mogu. Mislim da ga još malo trebamo izgnjaviti. Možemo ga i bociti 50 puta o ploču. Još ga malo, vidite ove. Znači ono mora odležati, to će sve nestat
Ono mora biti full glatko. To će sve nestati nakon što tijesto odradi svoje, odleži. Malo dodamo ulja da se ne zalijepi. I namažemo, pomazimo tijesto. Znači što više ulja, to je tijesto rastezljivije. Dakle, tijesto nam je odležalo i sprema se veliko finale, rastezanje tijesta. Da vidim šta sam napravila, je li to dobro. Koliko ću ga tanko uspjeti rastegnuti, jer za štrukle je vrlo bitno da bude full tanko, zapravo prozirno, vidjet ćete. Prvo što trebam napraviti, što sam napravila, sam stavila jednu bijelu plahtu, čistu normalno, jer s plahtom da se tijesto ne lijepi. Je najbolje, poslije treba zarolat, pa se onda sa plahtom to rola. Znači ja moram pobrašniti. To je ta bubla koja je odležala, ja ju zovem bubla. Ili u Bosni se to kaže jufka. Ja sam dobila recept od svoje bake, naslijedila i tak godinama vježbam napraviti savršene štrukle i mislim da sam uspjela u tome i to sam odlučila podijeliti sa kim? Sa vama. Evo kreće, znači ovak ide, baka mi rekla. 1, 2, pa tu. 1, 2. Kakav mi tu mjehurić? Ne. Evo. I zapravo to je moja druga ljubav i druga strast koju baš nisam puno pričala u javnosti. Prva je normalno bila glazba, a s obzirom da su sad neka nova vremena gdje ko zna kad ćemo nastupati. Pa evo, ja gradim novu karijeru. Kuharice, pjevačice. Najljepše je u moru biti gol. Poslije je s tebe fino papat sol. Najljepše... udarila sam se u nos. Da, nemojte ovo doma pokušavati sa bakinim valjkom. Iz sredine prema van. Sredine moramo ovu stranu. Tako. Evo sad ovi rubovi koji su malo deblji, ih još se može rastegnuti. Ovak ih malo hop, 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 hop. Treba malo pustiti da odleži, par minuta, čist da se malo kao posuši. I ove rubove ću odrezati. I pređemo na nadjev, kravlji sir fino razmrvimo, dodamo jedno jaje, dodamo drugo jaje, malo trebamo i posoliti, obavezno, promiješati i za kraj dodati par žlica vrhnja, kiselog, što bolje promiješati i naš nadjev je spreman. Tijesto je fino odležalo, malo se posušilo, mora malo nadoći. Ovo sam rastopila maslac i ravnomjerno rasporedimo maslac po tijestu, razmažemo ga dobro, nježno i krenemo sa filingom. Količina, recimo žlice, svakih da je dlan razmak. Ravnomjerno to lijepo sir rasporedimo po tijestu i do pola. Radim nadjev za verziju mojih štrukli koje ću danas raditi prvi put i ne znam kako će uspjeti. Fakat nemam pojma, znači fila, ovo je starinski dio, bakin s domaćim sirom, znači klasične zagorske štrukle i vrhnjem i jajima. A ove ću raditi sa špinatom i sirom rikotom. Ću isto ovako namazati ove kore. Prije svega moram blanširati špinat. Špinat se blanšira, stavi se u vruću vodu na par minuta i odmah se izvadi i ispere se obavezno pod hladnom vodom da špinat ne potamni. Evo, to su male tajne velikih majstora. Špinat dobro usitnimo
stavimo ga u rikotu, fino ga posolimo, dodamo jedno jajce, par žlica vrhnja, izmiješamo i filung broj 2 je spreman. Idemo, imam tremu. Znači, i ponovim isti postupak koji s ovim. Going another way than I have been. Big wheel, keep on, jeste spremni? Proud Mary, keep on burning. And we're rolling, yeah, rolling, rolling on the river. Ajmo. 3, 4, ok. Šta sad? Znači, kak štrukle trebaju po pravilu biti? Meni je baka rekla. Širina dlana. Tako. Nakon što smo izmjerili štrukle, najbolje ih je izrezati sa rubom tanjurića. Možete bilo kojim. Zašto? Zato da nadjev prilikom kuhanja ili pečenja ne bi iscurio van. I one su spremne za stavljati u posudu. Još ove 2 buce stavimo. Štrukle namažemo rastopljenim maslacem i kiselim vrhnjem i stavimo peći u pećnicu. Tada! Tada! Je! Uspjela sam! I serviramo na najljepši tanjur koji smo našli u kuhinji. Ako želite, stavite prezle. Ja osobno to ne volim jer ja pazim na svoju liniju i onda stavim bez prezle. Napravite vi tako ako želite dijetnu varijantu. Dobar tek! I IB štrukle su gotove, izgledaju fenomenalno. Uspjela sam! Jej! Uspjele su, super su! Ali to nije sve, ljudi moji. Vodim vas na selo. Kuhat ću. Šta ću kuhat danas? Kuhat ću. Znam šta ćemo. Panetone.